800 metara muškarci. U prvoj skupini nastupaju Josip Karas, Jože Škodnik, Domagoj Vlahović, Roko Karadža, Jan Vuković, Juraj Pavlek, Matija Lukina, Marcel Senica i Juraj Kralj. Inače, hrvatski rekord u ovoj disciplini drži Lučanoš Sušan, 1.44.07 je vrijeme hrvatskog aktualnog rekorda na 800 metara. Sada u finišu Juraj Kralj se probio posljednji 250 metara, vidjet ćemo može li to u ritmu izdržati do samog kraja, za sada odlično ide. Ali i trkači Dijana Drinjevca također djeluje kao da si sačuvao za kraj. I vidjet ćemo ko će tu biti na kraju najbolji, ali djeluje kao da je Kralj se dobro spremio za ovu skupinu utrku. I pobjedit će ovoj utrci, sada je samo zavidjeti koji vremenom pobjeđuje Kralj. Pričekat ćemo naravno rezultate za to. A sada se okrećemo drugoj skupini u kojoj nastupaju Ivan Kapić, Matijaš Pregrad, Rudolf Kralj.